Zovem se Saša Simić, već 2 godine živim u ovom tunelu. To je to. Kako si došao u tunel? Pa ukralo mi auto, izgubio stan, morao sam, bio sam ispod drveta 2 mjeseca, tamo kisne, tako sam se ovdje prebacio. Rekao si da si u autu 3 godine živio. U autu 3 godine živio, jeste. I ukralo mi auto i onda sam se ovdje preselio i šta ću, nema više gdje. Pa kako zimi? Evo, kako, 2 deke i... Hajde pokrij se da vidimo kako to izgleda. Evo kako to izgleda. Eto, to je sve što ja imam. Eto. A ni šporeta, ni vatre? Ne imam ništa, ne smijem zapaliti ništa, šta ću. Eto, to je to. Promaja je ovdje, ovo je tunel, jel? Puše s 3 strane.